Umjesto mandatara vlade i predsjednika Skupštine, radnike je pred zgradom dočekao kordon policije koja ih je odmah nakon dolaska obavijestila da su Bego Gutić, mandatar vlade, i predsjednik Skupštine Senad Alić u Sarajevu. Ogorčeni radnici krenuli su sami ući u Skupštinu Tuzlanskog kantona. Policija ih je u tome spriječila, pri čemu je radnica Enisa K. bila ozlijeđena. A prije incidenta s policijom još jedan se dogodio u tvornici kada su radnici istjerali direktora Bahriju Bašića, koji prema riječima radnika prima 80% ministarske plaće, iako tvornica zjapi prazna. Ne treba nam ni direktor ako nemamo posla. Šta će nama direktor u fabrici koja nema posla, koji traži 80% ministarske plate, a fabrika ne radi? I taj će direktor sutra tuži fabriku za neisplaćene plaće, a nije našao posao. To je naša država. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona upozorenja radnika shvatio je veoma ozbiljno, pa je iz Sarajeva u roku od 2 sata stigao u Tuzlu. Međutim, pregovori opet nisu urodili plodom. Radnicima je rečeno da su sami krivi što Aida ne radi. Konkretno na mene direktor prebacuje. Nije bio sposoban naš posao, prebacuje da mi nećemo da radimo. Prvo su nas to udarili gore. Materijalno zbrinjavanje nema govora zato što su usvojili budžet za prva 3 mjeseca. Nisu nas planirali tad. A ni od uvezivanja 18 godina radnog staža za sada nema ništa. Ne bježe od toga, ali mora se formirati prvo vlada, tako je njihovo mišljenje, i da vlada donese takvu odluku, oni će je podržati i oni staje iza toga. Na hladnoći više od 8 sati čekali su bilo kakvo rješenje. Vahida Kuljaninović, iako ozlijeđena, vratila se na prosvjede. Prije mjesec dana mi smo poslali Senadu Aliću dopis. Lično sam ja bila i moji kolegi. I obećao je kad dođe ministar Bego Gutić, bude imenovan, da će nas primiti. Među vremena ovo mjesec dana, pa ne možemo mi čekati. 18 godina nas boli, bez toga nećemo odustajati. 18 godina je materijalno zbrinjavanje do uvezivanja, 18, jer ja moram odliček živjeti ovi moje radne kolege. A budući da su još jednom iznevjereni, sutra će ponovno prosvjedovati pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona, koja bi mogla riješiti probleme obespravljenih radnika, još nije formirana, i to zbog stranačkih i političkih previranja.